draga djeco, dragi mladi. Ako bismo htjeli sažeti u jednu riječ poruku Božje riječi koju smo čuli i iskustvo i jučerašnjeg dana, onda bismo mogli reći da je to radost. Radost u prvom čitanju, jer izraelski narod, kao što smo čuli iz knjige proroka Josue, izašao je iz izraelskog naroda, hodao je pustinjom 40 godina, hranio se manom, često puta bio u iskušenjima, sumnjao u Božju ljubav, u njegovu dobrotu, klonuo, dobio je upute kako ići Božjim putem, 10 zapovjedi, nije ih izvršavao i često puta je padao i padao, no Bog i dalje ostaje vjeran. Jer Bog ne može ne biti vjeran u svojem naumu, a njegov naum jest spasiti čovjeka. I zato je Bog bogat milosrđen. I upravo takvog Boga, takvog Oca želi prikazati i Isus Krist, Sin Boži. Želi nam dokučiti, želi nam slikovito približiti toga Boga kroz ovu prispodobu koju smo čuli iz Lukina evanđelja. Jedna od najljepših slika o Bogu je upravo ova prispodoba. Činjenica jest da mi često puta u našoj vjeri doživljavamo Boga kao nekakvog sudca, kao nekoga tko gleda iza puta hoćemo li pogriješiti i ako pogriješimo da automatski slijedi određena kazna. I kada iščitavamo Stari Zavjet, onda ćemo uvijek vidjeti to. Bog nudi obraćenje, čovjek ide, obrati se, jedno vrijeme ide, padne, pogriješi, sagriješi. Bog traži pokajanje ili bolje rečeno, sam čovjek shvati da ne može bez pokajanja, bez obraćenja, obraća se i Bog mu opet daje mogućnost, opet mu daje šansu. Evo to je čovjek, to je svako od nas. Zato često puta idemo na svetu ispovijed, jer smo svjesni da bez Božje milosti i njegove ljubavi ne možemo ništa. Ne možemo činiti dobra djela, ne možemo biti radosni ako Boga nemamo u svom srcu. I zato jučerašnji dan, pa i poruka današnje Božje riječi, potvrda su da je Bog bio ovdje prisutan. Da je Bog prisutan u rodešu, da je Bog prisutan u dječicu, u onim prvopričesnicima, u onim mladima, u vama, braći i sestrama, u vjernicima koji ste dolazili jučer, koji ste došli ovdje pokloniti se, došli ste ovdje pomoliti se, ne pokloniti se. Bogu se klanjamo, a svet se štujemo. Došli smo ovdje obratiti se molitvom našem, kako ga nazva blaženi Ivan Pavao II., Otcem i učitelju mladih, prijatelju mladih, svetom Ivanu Bosku, a nekako uvriježenom u tom našem žargonu u govoru Don Bosku. Malo koji svetac ima samo svoje ime. Uvijek slijedi ono sveti, sveti Franjo, sveti Dominik, sveti Ignacije, sveta Terezija, blaženi. Ali kad govorimo o Don Bosku, dovoljno reći Don Bosko i odmah se zna o komu je riječ. Bar mi iz Salezijanske obitelji, iz Salezijanskih središta. Jer je on toliko omiljeo svetac u puku, jednostavan, bogat. I jučer smo čuli isto od biskupa Mije, gdje govori o Don Bosku kao vrsnom odgajatelju. I Don Bosko je doista to bio. Mnogi se i danas nadahnuju nad njegovom pedagogijom dobrote, nad njegovim preventivnim sustavom. Čuo sam da je na našoj akademiji, ovoj pučkoj, ima jedan profesor koji svojim studentima kao literaturu obavezno preporuča životopis svetoga Ivana Boska. Upravo zbog toga
što je on veliki odgajatelj. Ali ne smijemo zanemariti drugu činjenicu, da je Don Bosco u prvom redu bio svetac. Jer je želio živjeti svetim životom. Želio je biti duboko povezan s Bogom. I bio je. Ali njegova povezanost s Bogom je bila vrlo konkretna, vrlo jednostavna, vrlo praktična. I zbog toga, upravo zbog takve njegove duhovnosti, a to je duhovnost svakodnevnice, znati živjeti svoju duhovnost, znati živjeti svoju svetost u onom segmentu, u onim trenucima života gdje se trenutno nalazi. Bilo da sam u crkvi, bilo da sam u obitelji, bilo da sam na tržnici, bilo da sam u kafiću, u diskoteci i gdje da se nalazi. Živjeti svetost za kršćanina, za katolika, znači živjeti je u svojoj svakodnevnici. To je poruka koju nam Don Bosco danas želi reći i nekoj nas poziva. I zato imao je uspjeha kod svojih dječaka. Jer ih je pozivao da žive tu svoju duhovnost, tu svoju svetost. Jer je on to svojim primjerom pokazao. Jer je on bio prvo povezan s Gospodinom. I zato su dječaci stvarno njemu vječito trčali. Kada je Don Bosco izbivao iz svog oratorija, a pogotovo tamo 70. godina, kada je počeo graditi baziliku Marije Pomoćnice, pa kasnije baziliku Srca Isusova u Rimu, njegovo izbivanje dječaci su itekako osjetili. Ali njegov povratak značilo je opće veselje. Ono veselje koje su mi jučer doživjeli ovdje podočasteći ovom ulicom prema crkvi. Ona raspjevana, mladež, i kako je bilo lijepo vidjeti, štete što bilo je, kamera je bilo, ali evo, kada bi to moglo završiti na udarnim mjestima naših televizija, to bi značilo da ovaj hrvatski narod ima budućnost, ima nadu i ima vjeru. Jer se zna radovati. Mi nismo pobjegli od svojih problema. Mi i dalje imamo svojih obiteljskih i drugih problema, ali znamo da te probleme jedino možemo rješavati ako ih stavimo pred Gospodina. Ako ih s Gospodinom rješavamo. I zato tražimo pomoć i utjehu od onih koji nam mogu pomoći. To je naša nebeska crkva, proslavljena crkva, a to su naši blaženici i naši sveci. Zbog toga ih štujemo, zbog toga se njima obraćamo i zbog toga se njima molimo. To je prva slika koju nosim sa jučerašnje proslave. Druga slika koja me doslovno dotakla onako pošteno u srcu. Sinoć, jedan tata donio jedno malo dijete. Emocije su jače prosto. I naslonio je svoje dijete na ovu kuru. Ta vjera. To pouzdanje. To je slika Hrvata, vjernika, katolika. To je slika onoga mladića, onog mlađeg sina, koji u određenom trenutku svoje nadobudnosti, svoje mladosti kaže, ja želim živjeti ovaj svijet. Ma svi mi želimo živjeti ovaj svijet. Zarobi nas ovaj svijet. Mislimo da je on privlačan, mislimo da je sve u njemu i cijeli svoj život utrošimo u njega. A onda u jednom trenutku shvatimo, ma nije, ovaj život je samo prolazna etapa. Ima nešto što je puno bolje. Napustio sam sve, napustio sam oca, napustio sam crkvu, napustio sam Boga, ali vidim da nakon izvjesnog vremena ostajem prazan. Evo, draga braće i sestre, zašto je Don Bosco upravo to uočio u dječacima, u mladićima, u Torinu, u Valdomu. Vidio je dječake izgubljene, vidio je dječake koje srljaju u propast, ne samo duhovnu, nego i materijalnu. Ali njemu na srcu je bila ona duhovna komponenta kako dovesti
Mladića, kako dovesti djevojku, kako dovesti čovjeka do Boga. I dao je put vrlo jednostavan. Euharistija, sveta ispovijed, pobožnost prema blaženoj Djevici Mariji. To su putevi kojima je Don Bosco pozivao i svoje dječake usmjeravao prema Bogu. I zato ovo gesto koje piše na ovoj uri, da mihi animaš ceteratole, ni ništa drugo nego, ma daj mi duše, zanimam se ja i za ovaj svijet, važan je, ne možemo bez njega, ne možemo bez lovca, ne možemo bez posla, ne možemo bez karijere, ali ne smijemo svemu tome dati prioritet. Ne smijemo zaboraviti ono najvažnije u životu, a to je duša. Život kratak, smrt je stalna, ja joj ne znam dan i čas. Nikad ne znamo kad će nas Gospodin pozvati. I zato je važno, draga braćo i sestre, imati to na umu. Bog moj, milosrdni otac me čeka. Na križi sam prije par godina, prije 3 godine propovjedao s djecom ovako u 9 sati i pitam ja njih, djeco, što mislite, tko je bio najtužniji u ovoj prispodobi? Onda nisu znali. Ugojeno tele, ono je nastradalo. Ono je nastradalo. A zato se jare veselilo. Evo vidite. Ma neki nastrada nešto od ovoga svijeta, samo da nam duša ne nastrada. To je najvažnije. I po tome je Don Bosco velik. Po tome je on za mene daleko najveći. Jer je imao jasno u svom životu što želi. Želi pomoći dječaku, želi ga osposobiti za ovaj svijet. Zato je osnivao oratoriju, zato je osnivao škole, zato je osnivao evo, radionice, zato je imao i svoju tiskaru, publicirao jako puno. Na svaki mogući način je pokušavao pomoći dječacima, pomoći puku da dođe do Boga. Evo, draga djeco, dragi mladi, unatoč različitih kušnji na koje ćemo nailaziti kroz život, nemojmo se bojati. Dokle god je vjere u nama, a ima je. Zato je i Benedikt XVI. I pozvao nas da u ovoj godini na osobit način obilježimo je u godini vjere. Da tu svoju vjeru, taj milosni dar Boži, najveći dar kojeg su mogli dobiti od svojih roditelja, nemojmo je izgubiti. I zato jest poteškoća, iskreno rečeno, kad dođemo iz spovedonice, kada razgovaram s ljudima, i kada znam da su ljudi stvarno dali sve da svoju djecu odgoje u vjeri i nakon izvjesnog vremena, evo dođu djeca poput ovog mladeg sina i kažu daj ti meni ono što ide meni i ja odo u život. Meni ne treba ni crkva, meni ne treba ni Bog. Znate koja je to rana za majku i za oca? Vidjeti svoga sina koji se udaljio, koji propada i pokušava i da mu ga je spasiti, ali on se ne da. Ali zato, evo kao što je sveti Ivan Bosko, kao što je i sveta Monika, nemojmo posumnjati u moć molitve, molimo se. I to je druga karakteristika jučerašnjeg dana i noćašnje večeri ovdje u župi svete Ane u Rudešu. Radost i molitva. Blažena je župa koja u tome prepoznaje blagost, koja prepoznaje vrijednost. I koja to živi, koja to prakticira. Hvala vam na tom svjedočanstvu, draga braćo i sestre. Nemojte se toga stidjeti i sramiti. Budite svjedoci Kristovi. Čuli smo i u današnjem drugom čitanju svetoga Pavla, apostola Korinćanima, gdje on kaže, zaklinje vas, draga braćo i sestre, ma dajte, pomirite se s Bogom. Nemojmo da nam ispovedonice budu prazne. Nemojte da kupe prašinu kao što kupe u zapadnom svijetu. Ma hvala Bogu da nije tako. Prije par dana, odnosno prije 10 dana, bio sam u našim hrvatskim katoličkim misijama i razgovarajući sa biskupom u Freiburgu,
I upravo govoreći o tom sakramentu pomirenja, gdje hrvatski narod tamo je postao prepoznatljiv. Njemcu ne treba izgleda više Boga. On se može sam izmiriti. A Krist je ustanovio sakramente. Ma ustanovio ih je upravo zbog toga jer je znao da je čovjek grešan i slabašan i da mu je potrebno ono pokajanje, ali ono iskreno pokajanje koje smo čuli ovdje. Ovaj mladić, neimaština, siromaštvo, glad, golotinja, ono hranjenje koje je uzimao od svinja rogačima, natjeralo ga je prepoznati svoju bijedu i svoju jad. I zato evo dolazi, kao i kod svake svete ispovjedi, dolazi do te odluke prepoznavanja grijeha, kajanja za grijeh, molitva oproštenja. Nisam više dostojan biti tvoj sin. Ma primi me kao svog najamnika. On želi biti najamnik, a otac želi i dalje biti otac. On od oca očekuje da bude gazda. A otac kaže, ali sine, ti si moj sin. To je naš otac. Koji se veseli svakom obraćenju. Ali onom istinskom obraćenju. Ne ono, ispovjedao sam se prije, ne znam, nija 3 mjeseca, nema što griješiti. Usudio bih se reći, ne uzimaj bez veze red. Ne stvaraj gužvu. Ako nema iskrenog pokajanja, iskrenog kajanja, iskrenog žaljenja zbog grijeha, nema nikakve, u Bosni bi rekli, vajde od toga. Nego stvarno srce koje će isplakati svoje grijehe. Svjesni smo mi svoje ljudske grešnosti. Ali vjerujemo u Božje milosrđe. Ono je veće. Krist jest umro na križu, ali Krist nije ostao na križu. U zbornoj molitvi smo čitali, jer se približava naše vazbeno otkupljenje. Uskrs je značajka kršćanske vjere, a ne patnja, a ne trpljenje. Ono je sastavni dio života. To je do Bosko jako dobro znao. I zato ono što posebno kod Don Boska vrijedi je da je njegova duhovnost nastala, izrasla na Uskrsu. Prva misa u kapelici, u Pinardjevoj kapelici bila je na Uskrs. I zato duhovnost salezijanska nije duhovnost trpljenja, patnje, nije duhovnost križnog puta, nego je duhovnost svjetla. Puta svjetla. I to bi u biti bila i duhovnost svakog kršćanina vjernika, biti radostan i vesel, draga braćo i sestre. Zahvalan doista za ovaj milost i dar, koji ste posvjedočili svoju odanost i vjernost Bogu, svoje štovanje našim nebeskim zaštitnicima, a jučer, noćas, svetome Ivanu Bosku i danas, molimo njegov zagovor. Da on koji je neumorno radio u Torinu, u Valdoku, u svoje vrijeme, neumorno radi i bdije nad mladima Rudeša. Da se ne udalje. Ako se i udalje, da poput ovog mlađeg sina spoznaju svoju grešnost. I da se obrate, da se vrate na pravi put. I zato i naša molitva i povratak svih onih koji se su izgubili trebala bi biti radost. Jer se konačno vratio, kao što reče evo i sam otac. Sinko, trebamo se veseliti i radovati, jer ovaj tvoj brat bijaše mrtav i oživje, izgubljen i nađe se. Draga braćo i sestre, molimo i mi da po zagovoru naših nebeskih zaštitnika
a danas na osobit način ovdje pred relikvijama svetoga Ivana Boska, uvijek se vratimo sa onog izgubljenog puta, ako slučajno se izgubimo u vrtlogu ovoga vremena i bujici lažnih ponuda ovoga svijeta. Amen.